Evropljani su bili šokirani onim što su pronašli u Americi. Sada, za one od vas koji ne znaju, postoji pokušaj. Ne znam je li to koordinirana kampanja za ocrnjivanje Amerikanaca, gdje god je to moguće, kako bi ljudi povjerovali da je Amerika, znate, jednostavno tako strašno mjesto. Ali zbog svjetskog prvenstva, Europljani i ljudi iz cijelog svijeta došli su u Ameriku i bili su potpuno zapanjeni onim što su pronašli. Tužno je što Amerikanci ne shvaćaju koliko im je zapravo dobro i to slama srce. Pogledajmo ovaj trend. Velika metaforologija, jer Amerika uopće nije onakva kakvom nam je mediji prikazuju. Svi su tako prijateljski nastrojeni, svi su tako susretljivi i iskreno, stvarno sam se odlično proveo. Letim kući u nedjelju, a Englezi imaju pjesmu u kojoj pjevamo "Molim te, nemoj me voditi kući. Jednostavno ne želim ići na posao. Pusti me da ostanem ovdje i popijem sve vaše pivo." I nikad se nisam više poistovjetio s tom pjesmom nego u Americi za ovo svjetsko prvenstvo. Volio bih da mogu ostati i završiti turnir gledajući Englesku. Dakle, ako je netko tamo tko mi može pomoći da ovo ostvarim, molim vas javite mi se. Ne želim ništa više nego ostati u SAD-u. Tako je tužno misliti da iznova i iznova slušamo tu retoriku kako je Amerika najgora. Ljudi žele otići. Ne razumijete koliko je loša politika. A onda imate te Europljane koji su tamo i jednostavno provode se kao nikad u životu. Kao, ja sam na Floridi. Ova plaža je nevjerojatna, jednako dobra kao australske plaže. Ali ako uključiš vesti, sve je loše. Svi imaju kosu obojenu u plavo. Sve je grozno. Nije tako. Apsolutno je nevjerojatno, jebote. Šališ li se? Osjećaj je takav. Ljudi, nemojte vjerovati medijima. Nemojte vjerovati vijestima. Oni vas uvijek pokušavaju uvjeriti da se sve raspada. Ali zapravo, još uvijek se mnogo dobrih stvari događa u ovom svijetu. Dobrodošli u Pushback. Ja sam Eureka, vaša voditeljica. Obavezno pritisnite gumb za pretplatu, lajkajte ovaj video, podijelite ga s prijateljima, uključite zvono za obavijesti i slično. Sada ste dio pokreta koji se suprotstavlja ludoj retorici. Retorici zbog koje se osjećate beznadno i jadno, a ovo je samo jedan od najboljih primjera za to koje sam ikada vidjela. Na vama. Desetljeća antiameričke propagande izbrisana su u jednom ljetu. Dobro, to je tako zabavno. Ljudi se snimaju s porcijama hrane, s tulumima, s vožnjama, s pogledima, sa svime i oduševljeni su. Doslovno su oduševljeni. I zove se Buc-ee's. Kažu da je to benzinska postaja, ali to je laž. Benzinska postaja ima tužan sendvič i aparat za kavu koji nikad ne radi. Ovo mjesto ima 120 pumpi. 120. Zašto? Punite li gorivom američko ratno zrakoplovstvo? Pripremate li se za invaziju vanzemaljaca? To je zastrašujuće. A maskota je dabar s bejzbolskom kapom. Vidio sam odrasle muškarce kako se slikaju s kipom glodavca. U Francuskoj imamo revolucije. U SAD-u se klanjate vjeverici na steroidima. A unutra agresija. Čovjek s nožem viče, svježi brisket na dasci. Gospodine, smirite se, ja samo želim gaziranu vodu, nemojte me ubiti. Ali imam problem, htio sam ga zamrzit. Htio sam biti onaj nadmeni francuski snob, ali onda sam pojeo beaver nuggets. Ne znam što je u njima. Mislim da su to šećer, maslac i čisti metamfetamin. Pojeo sam jedan, a onda cijelu vrećicu na parkiralištu kao divlja životinja. I toaleti, moram to priznati, ljepši su nego moj stan. Mogao bi jesti goveđa prsa spoda u tom WC-u, čistije nego u bolnici. Dakle, nisam uspio, došao sam suditi, a ostao zbog grickalica. Nemam šešir, ali u svom srcu nosim šešir. Došla sam suditi, ali moram ostati zbog grickalica. Mogu ovo napuniti 1000 puta. Da, ali nećeš popiti 1000 šalica dobrih uspomena. I besplatno je. Platio si to. Platio si jednom. Brate, uspori. Uspori. Hladno je. Fabio... Uspori. Uspori. Zašto? To je bilo dobro. Usput, netko je napisao: Evropljani imaju besplatno zdravstvo, a mi imamo besplatni dijabetes. To je zapravo smiješno, jer je besplatno. Da, molim? Tamo. Hvala. Samo čekaj dok ne sazna da može tražiti čašu da ponese sa sobom. Ja sam u raju, brate. Živjeli. Još jedan. Trebao bih i ovog dovršiti. Brate, eksplodirat ću. To je previše šećera. Ne treba ti to. To je istina, ali je besplatna. Smrznuo mi se mozak, da.
To mi se upravo događa, ali tako je dobro. Presmiješno, presmiješno. Pravila ponašanja za stolom u Americi. Sjećam se prvog puta kad sam naručivala u restoranu s kolegama i naručila sam puno stvari jer sam bila navikla da porcije dolaze u ovoj veličini. I svi su me gledali kao, zašto naručuješ toliko? A onda sam dobila ogromne tanjure i stvarno sam bila zapanjena. Jedna stvar je provoditi vrijeme u Europi umjesto u Americi. Upravo sam bio u Europi, a sada provodim vrijeme u Americi. I nikada više ne bih izabrao provoditi vrijeme u Europi umjesto u Americi. Apsolutno nema šanse. Amerika 100%. Nema šanse. Dobro, zanimljivo. Ovdje nije objašnjeno. Netko kaže, pa koji dio Europe i koji dio Amerike čini veliku razliku? Slažem se s njom. U redu. Amerikanci mže SAD. Trebaš mi sada. Radi se o porcijama. Kažem ti, radi se o veličinama porcija hrane. Radi se o trgovinama. Radi se o veličini stvari. Radi se o udobnosti. Radi se o dostupnosti. Ali znaš, na mnogo načina. Kad čuješ izjavu, slaba vremena stvaraju snažne muškarce. Teška vremena stvaran snažne muškarce. Laka vremena stvaraju slabe muškarce. Da, to je ta izjava. Shvatila sam. To se dogodilo u Americi, jer ljudi žive toliko nevjerojatno udobno da misle kako mogu samo prigovarati zbog svega što se događa, umjesto da zapravo cijene koliko im je dobro. Zemlja na svijetu. Ne. Kad bi ti ponudili jednosmjernu kartu sa svim plaćenim troškovima da napustiš zemlju, bi li otišao i kamo bi otišao? Neko je ovdje napisao Rusija, Palestina ili Sjeverna Koreja. Prilično je smiješno. Zapravo ne znam kamo bih otišao. Mrziš živjeti ovdje? Ali nećeš otići. Samo začepi više. To je stvarno istina, zar ne? Ljudi su spremni žaliti se i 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 žaliti se, ali zapravo ne cijene dobre stvari koje imaju. A kad im se iznenada pruži mogućnost da odu negdje drugdje, kao da se pitaju gdje bih drugo trebala ići. Black Breeze. Dođi domaćice. Sada, ne znam jeste li primijetili koliko pregleda imaju ovi videozapisi, ali ovdje imate više od 500.000 lajkova. Ovdje imate gotovo 100.000 lajkova. Ovdje imate 50.000 lajkova. Ovdje imate više od 1.000.000 lajkova. Ovdje imate 500.000 lajkova. Ovdje imate 750 lajkova. Ovdje imate 450.000 lajkova. 250.000 lajkova. Amerikanci ne shvaćaju koliko se svijet mijenja. Percepcija Amerike se mijenja samo zbog ovog velikog događaja. Sada smo na putu za Dallas na utakmicu Engleske, sutra idemo u Oklahoma City, preko sutra idemo u Branson i Missouri. I onda idemo autom do Nashvillea. Javite nam u komentarima koja mjesta posjećujete. Ja sam Britanac u Americi i ovo mjesto je potpuno ludo. Bookies ima otprilike 60 različitih benzinskih crpki. Pa razlog zašto volim ovaj trend, puno više nego što biste mislili, iako nisam iz Amerike, jest taj što je nevjerojatno vidjeti kako se ljudi mogu toliko zaglaviti u vlastitim problemima i strahovima od stvari koje se događaju u njihovom društvu. Ali kada netko dođe drugim očima iz neke druge sredine, zaista može vidjeti i cijeniti što se događa. Toliko je tužno pomisliti koliko ljudi misli da moraju mrziti zemlju koja im zapravo nudi toliko toga dobrog. Je li hrana sve o čemu se radi? Porcije hrane? Apsolutno ne. Postoji mnogo drugih stvari koje čine društvo izvrsnim mjestom za život. Ali sloboda, čistoća i prostor na toliko različitih mjesta diljem Amerike. Naravno, ne govorimo o svakom mjestu. To je nešto što Amerikanci trebaju cijeniti, poštovati i shvatiti. Da ne, nije važno koliko mediji stalno govore o tome koliko je loše, koliko je loše, koliko je loše. Ljudi iz drugih zemalja mogu vidjeti pravu istinu. Hvala vam na pažnji u vezi s ovim pitanjem.